Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Mladost na selskom mlinu i mostu. Kao dječak ja sam svaki dan išao u školu, a poslije škole prijatelji i ja išli smo do selskog mlina i njegovog gazde. U mlinu je gazda mljeo kukuruz i pšenicu, a imao je on u svom mlinu 3 mlinska kotača. Tako su se u mlinu mljeli kukuruzi u kukuruzno brašno, te pšenica u pšenično brašno i fino pšenično brašno nulericu. Mlin je imao jednu veliku branu, gdje se sakupljala voda u bazen veličine 4x10 metara. I dok mlin nije bio u pogonu, mi, dečki iz sela, tu smo se uz dopuštenje mlinara kupali i plivali. Mlin je imao i jednu manju ustavu, koja se otvarala da bi mlin započeo svoj rad i da bi se mlinski točak okretao. Kada bi se mi zamorili, sjeli bi pod bogatu krošnju stare mirisne lipe, pa uživali na svježem zraku i vjetriću. Dok bi se mlinski točak okretao, mi se nismo smjeli kupati da ne bi završili pod mlinskim kotačem. Ali u mlinskom kotaču uhvatile bi se ribe, te bi mi prešli nizvodno od mlinskog točka i tu golim rukama hvatali ošamučene ribe. Ribe bi mi odnijeli kući, a ponekad smo ih i sami pekli na žaru. Poslije kupanja i plivanja naše društvo skupilo bi se na mostiću, te bi se tu mi grijali i sušili na suncu. Potom bih ja ostavio prijatelje i otišao doma na ručak. Majka bi obično pekla krumpire i meso pod pekom, a poslije ručka vodio sam ja krave na ispašu do večeri. Kada smo se moji prijatelji i ja zamomčili, znale su do mlina i mostića doći i djevojke. Na selu, na svježem zraku i suncu, kupajući se i plivajući, s prijateljima te u razgovoru i pogledavanju s djevojkama, u šetnji od mlina do mostića. Moje sretno djetinjstvo je prošlo u hipu, pa sam se ja ubrzo zaposlio i oženio. Sretni dani moje mladosti sa mojim prijateljima i djevojkama zauvijek su ostali kod selskog mlina i mostića. Do sljedećeg susreta. Bog.